predsjednik gradskog vijeća, gospodine saborski zastupniče, otci svećenici, svi vi prijatelji Širokog Brijega ili kao gosti ovdje ili kao Širokobriježani, a želim vam čestitati današnji dan, dan grada Širokog Brijega i na dolazećim vlada Velike Gospe. Evo, više puta smo se danas pozvali na ambijentu koju obilježavamo današnji dan. Da nam je to neko govorio prije godinu, dvije dana, svi se smijali takvim osobama, a danas to postaje naš život. To samo govori koliko mi trebamo više se obraćati nebeskoj zaštici, našoj majci i ono duhovno iz sebe više kreirati uz ono što smo do sada uglavnom biološko i društveno isticali osobi. Mi ćemo imati ovih rezultata kao što su ovdje na ovom video prikazu predoćem i što je radilo zadnjih godinu dana i kad bi se tome dodalo evo, ovaj ciklus od 4 godine kako jeste gradsko vijeće grada Širokog Brijega i gradonačelnik u ovoj funkciji, uistinu imamo se čime ponositi. Siguran sam da u naredne 4 godine samo ćemo još više toga pridodati, jer ovo moje obraćanje je na neki način vezano i pomalo i za početak jedne kampanje koja će biti u narednih nekoliko mjeseci, kad već budu definitivno, zna se kad će biti općinski izbori, a ja sam opet uvjeren da sve ovo što smo radili danas može biti na ponos svakog Širokog Brijega. I oni koji žive danas ovdje, na svojim mjestima rođenja, kao i meni diljem svijeta. Sve ovo što je naznačeno, bilo ono iz domena kulture, sporta, duhovno, što posebno uvijek treba isticati gospodarstva, daje gradu Širokom Brijegu jedno posebno mjesto za posebno sadržaj. Uvjeren sam da svi mi, evo je ovo što je gospodin Barbač kazao u jednoj novoj ulozi, možemo doprinijeti da ambijent u kojem gradimo mjesto za svoj život bude i sadržajniji i bolji nego što je bio do sada. Uvjeren sam da to nije u tuđim rukama, rukama drugih, nego isključivo u našim rukama. Sve ono što je do sada napravljeno u infrastrukturi, prometno, ali i svakoj drugoj, od toga su govorili kratko nešto predsjednik gradskog vijeća, gradonačelnik, ali smo mogli vidjeti kroz ovaj prikaz, siguran sam da se nadopuniti, Miro je to spomenuo kroz ovu strategiju koju ste i radili u Širokom Brijegu, ona tome dotiče se brza cesta kroz Hercegovinu, ja se nadam narednom izbornom ciklusu od 4 godine imat će svoje vrlo jasne obrise kad je pitanje Široki Brijeg. To je jedan mega projekat koji povezuje Mostar i sa sjevera i sa juga kroz dvije zaobilaznice, južnu i sjever, među nas se već počela graditi, to je dio Kovarde, a ovo ostalo je sad u projektnoj dokumentaciji, proći zapadno Širokog Brijega, preko Gruda i povezati nas sa Republikom Hrvatskom i time će Hercegovina imati ono što dugo vremena nije imala i sa aspekta brzine, kvaliteta prometa, ali i sigurnosti prometa. I puno drugih stvari o kojima bi trebalo danas ovdje govoriti. Naravno, kao evo predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, želim vas još jednom uputiti na to da razumijemo da niko drugi neće za nas nešto uraditi, iz svijeta, svakako, iz Republike Hrvatske, evo vidimo koliko je tu napora, dao Bog da danas ima malo drugačije razmišljeno što radimo, da bi dobili potpunu jednu jednakopravnost hrvatskog naroda sa druga dva naroda u Bosni i Hercegovini i ovom prigodom o tome neću ništa više govoriti, do toga da je opet i to apsolutno u našim rukama. Koliko budemo imali vrlo jasnu viziju, kreaciju, rješenja koje nam odgovaraju u tom elementu jednakopravnosti, da biramo svoje legitimne predstavnike, u tome ćemo uspjeti. Držimo se zajedno i nastojimo gradu Širokom Brijegu osigurati ono mjesto koje im pripada. Predvodnici jedne posebne administrativne sredine koju može svaki Hrvat Bosna i Hercegovina na poseban način biti ponosan. U mjeri u kojoj to više razine vlasti mogu učiniti, to će učiniti, a ono što ja sugeriram, predstavnici Širokog Brijega naše Hercegovine trebaju u većem broju biti zastupljeni u svim institucijama viših razina vlasti pa će se onda time i olakšati. Zato mi je drago da vidimo ovdje saborske zastupnike iz Republike Hrvatske, ali i predstavnike našeg parlamenta sa razine Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine. I to je jedno jamstvo da mi možemo dobro organizirati jedno zajedništvo, osmisliti svoj život i ponositi se na njega. Na kraju, od srca još jednom želim čestitati današnji dan, dan grada Širokog Brijega, blagdan Velike Gospe i naravno jedan posebno nam čestitati svima onima koji će biti dobitnici priznanja grada Širokog Brijega za ovu godinu. Svako vam dobro i živjeli. Zahvaljujem našem predsjedniku, doktoru Draganu Čoviću.